Nothing over here goes. Yes. Imamo 30. produkciju Poprok škole, znači punih 16 godina radimo. Najmlađi polaznici Poprok škole iz Čazme, Siska, Kutine, Petrinje, Zagreba, Ivanić grada, Posavski brega će danas pokazati ono što su naučili protekli semestar i ovih svih bivših godina. Ja sam Lili, imam 8 godina, u Poprok školi pjevam i tu sam 3 godine već. Uz tu produkciju promovirat ćemo i predstavit ćemo naš novi album na kojem se nalazi 14 autorskih pjesama, odnosno 4 pjesme koje su naši učenici snimali u svjetskim studijima u Memphisu, znači Ardent studiju, San Philips Recording studio i tako dalje. Imamo jedan lijepi povod za to, cijela produkcija nosi ime Mi nismo više klinci, to je i nova pjesma koju je skupa Boris Krepić Krepa, koju ćete malo kasnije čuti i ja, koji smo složili jednu finu aktualnu pjesmu koju snimamo i koju ćemo izdati kao single, odnosno kao spot. I u svakom slučaju veselimo se današnjem koncertu i nadam se da će ovi klinci naši učenici to ne da opravdati. Oni su opravdali čim su se upisali u Poprok školu. 3 puta smo vodili djecu u Memphis, toga smo napravili pjesama i svega i evo došli smo do ove 30. produkcije gdje također smo zajedno tu nešto i svaki put neka nova ideja se javi šta ćemo nešto novo smisliti. Evo i samo ovo ime Mi nismo više klinci je nastalo iz te naše energije. Knock, pokažem Poprok školu već 8 godina, sviram gitaru i pjevam, glavni vokal i glavna gitara. Bio sam dio ekipe koja je išla u Memphis 2019. na International Blues Challenge i tamo smo osvojili nagradu Keep the Blues Alive koja je bluzerski Oscar, tako da evo, uspio sam. Sudjelujem i na novom albumu koji smo izbacili za 30. produkciju Poprok škole, Muzika je ključ. A evo, moji planovi za budućnost su nastaviti svirat naravno i što više se zabavljati tome. Rock'n'roll, kao i uvijek. Ovaj koncert, kao i svi naši koncerti, produkcije su humanitarnog karaktera i malo prije sam sad i rekao, skupljamo novce, tu je škrabica koju ću ja posebno naglasiti, skupljamo novce znači za snimanje CD-a, za snimanje odnosno ovog singla, Mi nismo više klinci, i za snimanje spota, a kad izađe, to je dogovoreno sa Croatia Recordsom, sav naš autorski honorar ide u korist glazbene škole, gdje smo mi već se ubilježili kao Poprok škole za glazbenu školu.